Na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta Ruža Tomašić jučer je uputila kritiku zastupniku Pieru Antoniju Pancieriju koji je u svom izvještaju o ljudskim pravima i demokraciji u svijetu u 2013. godini izrazio žaljenje zbog ishoda hrvatskog referenduma o ustavnoj definiciji braka. Tomašić, za razliku od Pancierija, smatra kako nema razloga za žaljenje jer navedeni referendum ni na koji način nije negativno utjecao na prava i slobode LGBT zajednice u Hrvatskoj. Dapače, Tomašić drži kako je on poslužio kao katalizator za donošenje zakona o životnom partnerstvu koji je ta prava značajno unaprijedio. Također istaknula je kako želja velike većine građana Hrvatske da brak u Ustavu Republike Hrvatske bude definiran kao zajednica jedne žene i jednog muškarca nipošto nije izraz homofobije ili diskriminacije, već je riječ o pozivu na zaštitu tradicionalnih vrijednosti koje su hrvatsko društvo održale homogenim unatoč čestim povijesnim nedaćama koje su zahvaćale Hrvatsku. Živote ne okreći nam leđa, mi nismo gejevi. Natpisi koji krasi duhovite dekorativne magnete koji su se mogli kupiti u tiskovoj poslovnici trgovačkog centra Garden Mall. Pažnju na taj vulgaran artikl skrenula nam je nekolicina čitatelja, pa smo pokušali saznati tko ili što stoji iza dizajna i ideje magneta. Vlasnik tvrtke koja je magnete proizvela kazao nam je kako su te artikle povukli iz produkcije još prije nekoliko godina. Tvrdi kako ih više nema nigdje i to ne zbog pritužbi kupaca, već zato što je shvatio da je sadržaj uvredljiv. Također je napomenuo kako su ih proizvodili u suradnji s jednom njemačkom tvrtkom i prevodili njemačke natpise na hrvatski. Najavio je kako će nazvati tisak i povući sve zaostatke iz prodaje. Kontaktirali smo i sam tisak sa zamolbom za objašnjenje ove situacije i ubrzo dobili odgovor kako su navedeni artikli povučeni iz prodaje uz ispriku zbog eventualnih neugodnosti. Slovenska konzervativna udruga za otroke GRE predala je u parlament peticiju s više od 80.000 potpisa za održavanje referenduma o zakonu o bračnoj zajednici i obiteljskim odnosima kojim se ozakonjuju istospolni brakovi. Kažu kako cilj referendumske inicijative nije negiranje zakonskog uređenja socijalnih prava istospolnih partnera, no udruga se protivi redefiniciji obitelji kao zajednice dvaju partnera bez obzira na spol, kako je to u zakonu određeno, te mogućnosti da istospolni parovi usvajaju djecu jer se smatra da je to protiv interesa djece. Udruga je u kratkom roku, u tjedan dana od usvajanja spornog zakona u parlamentu, sakupila dvostruko više glasova od broja potrebnog da se raspiše referendum, no njegovo je održavanje svejedno upitno jer ga može zabraniti Ustavni sud ako ocijeni da se time krše ljudska prava neke društvene zajednice. Protiv održavanja referenduma u utorak su se odlučno izjasnili Socijalni demokrati, jedna od triju stranaka u vladi premijera Mire Cerara, ali i Udružena ljevica, koja je zakon o priznanju prava istospolnih zajednica i podnijela na parlamentarno odlučivanje, navevši da bi takav referendum bio nedopustiv s aspekta ustavno zajamčenih ljudskih prava. Tijekom 32 godine života pod svjetlima reflektora, Madonna je ostvarila posebnu vezu sa svojim gej fanovima. Kako kaže, djelomice i zbog toga jer je kod njih među prvima naišla na razumijevanje. Usprkos toj povezanosti, ta je 56-godišnja pop zvijezda osjećala kako nešto ipak nedostaje. U intervjuu za travanjski broj magazina Out govorila je i o pravima gejeva i žena. Drago joj je zbog podrške gej zajednice za koju je i sama dosta toga učinila, ali kaže kako su gej prava daleko naprednija nego ženska prava i smatra kako se za žene od 1983. veoma malo toga promijenilo. Madonna kao jedna od najuglednijih pojava na kulturnoj sceni, ali i jedna od onih čiji se postupci pomno prate, još uvijek smatra kako većina društva odbija sagledati sve nijanse žene. I dalje smo kategorizirane, ili si svetica ili kurva. Ako si u određenim godinama, ne smiješ izraziti svoju seksualnost, biti solo ili izlaziti s mlađim muškarcima, kazala je. Heroizam snažne žene, moćne žene, ne bi trebalo objašnjavati lezbijstvom ili bilo čime drugim. Pretpostavljati da je snažna žena lezbika isto je kao i misliti da heteroseksualna žena ne može biti snažna, poručila je Madonna. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.